Sveti Florijan jedan je od najomiljenijih svetaca u našim krajevima, prepoznatljiv kao neustrašivi zaštitnik protiv požara i nepogoda. Sveti Florijan rođen je u 3. stoljeću u Austriji, tadašnja rimska provincija Norik. Bio je visoki rimski časnik i veteran rimske vojske. Njegov život obilježen je hrabrošću, ali ne samo onom vojničkom, već i duhovnom. Za vrijeme cara Dioklecijana kršćani su bili oštro progonjeni. Kada je čuo da su u gradu Laurijacumu, današnji Enns, zatvoreni njegovi suborci kršćani, Florijan ih je krenuo posjetiti i ohrabriti. Odbio je žrtvovati rimskim bogovima unatoč naredbama i mučenju. Prema predaji izjavio je da se ne boji vatre jer u srcu nosi Kristovu ljubav. Osuđen je na smrt tako što su mu oko vrata vezali mlinski kamen i bacili ga u rijeku Enns 4. svibnja 304. godine. Zato se njegov spomendan slavi upravo na taj datum. Danas ga štujemo kao zaštitnika vatrogasaca, dimnjačara, kovača i pivara, a vjernici mu se utječu u pomoć protiv požara i poplava. Molitva Svetom Florijanu. Ova se molitva tradicionalno moli za zaštitu doma, obitelji i zajednice, a osobito je dragocjena vatrogascima prije odlaska na intervenciju. Gospodine, Bože naš, po zagovoru svetoga Florijana, mučenika, udjeli nam snagu da se uvijek hrabro borimo protiv zla i grijeha. Sveti Florijane, neustrašivi zaštitniče, čuvaj naše domove od razornoga ognja i svih prirodnih nepogoda. Svojim nas zagovorom brani od vatre koja proždire materijalna dobra, ali još više od vatre strasti koja razara dušu. Budi uz naše vatrogasce u trenucima opasnosti, daj im snagu, mudrost i siguran korak dok nesebično spašavaju živote i imovinu svojih bližnjih. Pomozi nam da, poput tebe, ostanemo vjerni Kristu do kraja života. Amen.